Srdačan pozdrav, poštovani gledatelji, počinju vijesti iz kulture, evo što iz emisije izdvajamo. Poznata umjetnička skupina Bad Cow prestaje raditi nakon 20 godina djelovanja. Premijera najnovije predstave pod nazivom Rad panike izvedbenog kolektiva Bad Cow na lokaciji Remetinečkog blata kod nezavršene sveučilišne bolnice nije bila samo završni dio njihove trilogije, nego i završetak jedne respektabilne umjetničke organizacije koja se nakon 20 godina ipak ugasila. O razlozima više u prilogu Vesne Mimice. Kada je 2000. izveden Čovjek stolac, tada nepoznata bezimena autorska organizacija, danas poznata kao Bad Company, izazvala je veliku pozornost struke i gledatelja. Nizale su se predstave koje ni po čemu nisu bile slične načinu rada na plesnoj sceni. Na novi se način počelo gledati na pokret i ples. Za dramaturga Tomislava Medaka neosporno je da se mnogo toga na kulturnoj sceni urušilo. Počeo od kazališnih festivala pa do toga da zapravo su politike dovele do oduzimanja prostora sceni. Počeo od Zagrebačkog plesnog centra, studentskog centra, odnosno kulture promjene. Dakle, što u našem kontekstu zapravo je vrlo brzo dosegnulo svoj maksimum, svoj zenit i od tada je u kontrakciji. Ova je skupina gostovala po cijelom svijetu i za njih su mnoge predstave, filmovi, publikacije, no sredstava za rad bilo je sve manje i manje. Donijeti odluku o prestanku rada nije bilo jednostavno. Ili bismo morali nešto bitno promijeniti u načinu rada, što znači žrtvovati jedan dio one kompleksnosti procesa koji je kod nas uvijek rezultirao ne samo predstavom, nego i različitim drugim znanjima, vještinama, alatkama, materijalima, izdanjima itd. I zaključili smo da kolektiv Bad Cow na onaj način na koji je do sad funkcionirao, kako bi trebao funkcionirati sa organizacijskim modelom, dakle sa umjetničkom organizacijom i financiranjem lokalnim, ne možemo više održavati na taj način, odnosno da moramo žrtvovati organizaciju. I tako sasvim prikladno uz pratnju orkestra Zagrebačkog električnog tramvaja na prostoru napuštene sveučilišne bolnice u Blatu izveden je Rad panike, posljednja predstava u trilogiji započetoj predstavom Iskop te Republikom. Red panike prilagodba je novim uvjetima života, pa tako simbolično govori i o stvarnosti, ali i emociji članova skupine. I apsolutno da ima jednu simboliku i ova predstava veću od samog i same predstave, mislim, i zatvaranje kao organizacije. I kao što je sama rekla, ljudi ne prestaju surađivati. Ali ovaj tip ovakve suradnje pod kolektivom i na način kao što smo radili, on se, ajmo reći, zatvara ili prelazi u neki drugi format suradnje. Rad panike nastao je u vrijeme obustave rada u pandemiji i neizvjesnog početka. Možda ipak prevlada svijest da je rad ove, ali i mnogih drugih skupina, važan za kulturu zemlje. Gotove su vijesti iz kulture. Hvala što ste bili s nama, poštovani gledatelji. Laka vam noć.